Ja sam Iris Peno, dolazim iz Nove Bukovice, idem u osnovnu školu Vladimira Nazora u Novu Bukovicu i čitat ću vam priča o ljubavi. Nekoć davno na jednom udaljenom otoku živjeli su skladno svi osjećaji i osobine koje poznajemo. Sreća, vedrina, tuga, znanje, taština. A zajedno sa svima stanovala je ovdje i ljubav. Jednoga su dana saznali strašnu vijest da će njihov otok potonuti i zauvijek nestati. Svi su hitro prionuli poslu, izgradili sebi brodove, čamce i razna plovila i počeli napuštati otok. Svi osim ljubavi. Ljubav je namjeravala ostati do posljednjega trenutka, kada se otok već opasno nakrivio i kada je more zaprijetilo da će ga progutati, ljubav je odlučila pozvati pomoć. U tom je trenutku kraj otoka prolazilo bogatstvo. Hej, možeš li me povesti sa sobom? Upita ga ljubav. Ljubavi, nažalost, ne mogu. U brodu prevozim zlato i dragulje. Ovdje nema mjesta za tebe. Ubrzo zatim ljubav kraj otoka zapazi brodić s taštinom. Hej, možeš li me povesti sa sobom? Upita je ljubav. Ne dolazi u obzir. Sva si prljava i vlažna. Mogla bi me uništiti brodić. Oterasito će taština. Nakon toga ugleda tugu koja joj odgovori. Ljubav, toliko sam žalosna da moram sama otići odate. U blizini su jedrili radost i sreća, ali uopće nisu ni primijetili kada ih je ljubav dozivala s otoka da je pomogla. Najednom začula je neki glas. Dođi ljubavi, ja ću te povesti sa sobom. Ljubav brzo uskoči u čamac kojim je upravljala neka njoj nepoznata starica. Otok je ubrzo potonuo, a ljubav je bila toliko pod dojmom toga prizora da se zaboravila upoznati se staricom. Kada su nakon nekog vremena stigle na kopno, starica šutke izađe iz čamca i nestane. Prije nego li ju ljubav išta stigla pitati. U tom je času prolazila onda znanje. Ljubav ga pozove k sebi te ga upita. Znaš li ti tko mi je to pomogao? Da, to je bilo vrijeme, odgovori znanje. Vrijeme? A zašto baš vrijeme? Začudi se ljubav. Znanje se nasmiješi i reče. Zato što vrijeme najbolje zna koliko je ljubav zapravo dragocjena.